Volim prirodu i sve što nas okružuje. Priroda mi daje snage, energije za dalje. Ona me opušta i smiruje. Volim razmišljati uz šum vjetra i crkut ptica, u zelenilu i čistom svježem zraku. Nekako mi to daje energije za dalje i ispunjava me općenito. Obično mi tu svanu neke ideje i neki planovi za sutra. Znači, ova priroda je dio mene i povezuje me sa mojim djetinjstvom kada smo bezbrižno trčkarali uokolo i u obližnjim šumarcima si našli za animacije kojih danas rijetko ima. Imam osjećaj da je nekad bilo vremena na pretek, kad smo bili djeca pa smo trčkarali u obližnjim šumarcima, ne bili napravili si neku puškicu ili neku sviralicu ili udaralicu. Bilo je tu puno materijala za igru. Nekako puno više ideja, puno više razumijevanja samim time. I puno nas je bilo u igri. Taj dečec živi u meni i dan danas. I potrebe i promišljenja koje sam imao nekad u biti su sastavni dio moje priče. Sama ta priroda, oblici, boje, prirodne forme i puno prekrasnih i zanimljivih stvari potakle su me da u biti to podijelim sa drugima, a najviše to dijelim sa djecom preko igračaka koje izrađujem. U samom centru priče nalazi se zagonetno drvo koje možemo vidjeti da je stvarno zagonetno. Ni sam ne znaš kud će te odvesti. Moje zanimanje uvelike je pridonijelo mojoj trenutnoj animaciji. S obzirom da sam odgajatelj, pratio sam godinama djecu i kroz razne istraživanja učio skupa sa njima. Sama priroda je jako zanimljiva i prolazeći kroz ove neobične forme i oblike, to mi puno znači za moju maštu i moje daljnje stvaralaštvo. Ove vijuge i kvrge drveta potiču i moje razmišljanje, moju maštu uz burkalu i samim time počne stvarati jednu priču. Ovo je vrlo opuštajuća faza izrade igračaka gdje već na neki način vizualiziram i pretpostavljam kako bi igračka mogla izgledati i koja bi bila funkcija. Djeca su jako iskrena i oni su mi najbolji kritičari u cijeloj ovoj priči. Tako da po njihovim osmjesima i pitanjima i zaključivanjima ovaj sav trud je dobio neki smisao i sav moj posao ima nekog smisla. Zanimale su ih vještine od šmirglanja, mazanja lanenim uljem, jestivim. Sve su to zanimljivosti u kojima sam ja vidio smisao i to me činilo sretnim. Mene usrećuju male stvari kao što su dječji osmijeh i dječja igra u prirodnom okruženju, raznih prirodnina, sjemenki, drvca i veseli me što na neki način potičem njihovu maštu, stvaralaštvo i istraživanje u prirodi.